Kao što sam rekla, bavimo se SDP-om. S nama je Arsen Bauk. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Stav Davorka Vidovića ili stav Peđe Grbina? O čemu? Izbacivanje članova na štetu stranke, odnosno članova koji su saborski zastupnici, pa samim tim onda je li točna i činjenica da ukoliko budu izbačeni iz stranke, budu izbačeni iz kluba? O statusu članova SDP-a odlučuju tijela SDP-a, a o statusu zastupnika u Hrvatskom saboru odlučuje klub. Prema tome svako će donijeti svoje odluke. Klub zastupnika mora primiti na znanje odluku predsjedništva stranke i zaključak predsjedništva stranke i ima dva izbora. Jedan je da tu odluku provede, a drugi je da zatraži od glavnog odbora da preispita tu odluku. Ali odluku glavnog odbora više nema pravo preispitivati i ona bi trebala biti konačna i za zastupnike SDP-a. Po našem statutu je i uputa ili obavezna uputa i onda se ta priča i ovako ili onako završiti na glavnom odboru. Prema tome, ja se do zadnjeg trenutka vjerujem da ćemo ostati u sastavu od barem 28 zastupnika, ako je sad preoptimistično vjerovati da ćemo ostati u sastavu 32 zastupnika, ali moja pozicija je tu vrlo jasna. Dakle, ova rasprava je potpuno besmislena. Dakle, ako će 4 zastupnika, bez obzira bili članovi ili ne, kluba zastupnika SDP-a, podržavati ono što odluči 28 članova kluba SDP-a, onda će sve odluke kluba SDP-a koje budu donesene provoditi 32 zastupnika. Dapače, ako 4 zastupnika koja su sada nezavisna i koja ako ne budu u klubu SDP-a osnuju svoj klub, oni će imati jednaka prava, ako ne i veća kao što imaju sada. I moći će svaki put kad se javu ime kluba kojega mogu nazvati tako da vrlo podsjeća na to što oni žele biti ili što smatraju da jesu, na svakoj raspravi podsjećati da oni žele biti dio kluba SDP-a i da znaju zbog čega nisu. To je njihovo legitimno pravo kao zastupnike u Hrvatskom saboru i kao osobe koje više ne obavezuje statut SDP-a jer trenutno nisu članovi. Dapače, apsurdno je da se može dogoditi da nakon lokalnih izbora u stranci u Zagrebu unutar nadležnih tijela mjesnih organizacija kojima pripadaju članovi iz Zagreba ili gradskog odbora Slavonskog Broda budu izabrani ljudi koji žele da 4 zastupnika budu članovi stranke i ne postoji nikakva statutarna zapreka da ih oni prime. To će biti inače poznato do kraja godine. Dakle, mi govorimo o 2 mjeseca. Stoga ja mislim da bi bilo dobro da svi spuste malo loptu na zemlju, da se traži od glavnog odbora da donese konačnu odluku, da svi poštuju konačnu odluku glavnog odbora, kako predsjedništvo, tako i zastupnici u Hrvatskom saboru koji su članovi SDP-a. Jer tu medalja ima dvije strane. Ako netko ko zastupa SDP kaže da neće poštivati odluku predsjednika, ok, možda je predsjednik donio krivu odluku, ima koga kontrolira, to je predsjedništvo. Pa kaže nećemo poštivati odluku predsjedništva. Ok, ima ko kontrolira i predsjedništvo. To je glavni odbor. Međutim, nema više koga tko kontrolira glavni odbor i onda je jasno da dio članova SDP-a ne želi provesti odluku ni jednog tijela SDP-a. S druge strane, postavlja se i pitanje zašto su članovi isključeni, ko je donio tu odluku, to je donijelo 2, 5 ili 7 ljudi. Ja tu nisam preispitivao tu odluku, primio sam je na znanje, međutim u raspravi na glavnom odboru sudjeluje preko 100 ljudi. To više nije uski krug oko predsjednika. To su ljudi koji su tražili povjerenje članova da o tome odlučuju. I šta je najapsurdnije od svega? Moje pitanje kolegama koji su isključeni glasi, a gdje se vi mislite vratiti ako se mi raspadnemo? Ako ste vi veliki SDP-ovci i želite dobro SDP-u, gdje se vi mislite vratiti ako se mi raspadnemo? Lako za vas 4, ali ako još 10 ili 12 vaših kolega u Saboru natjerate da se suprotstave odluci glavnog tijela stranke, a to ponavljam nije predsjedništvo, nego glavni odbor, onda mi u stvari smo došli do toga da je to jedno potpuno iracionalno i besmisleno smanjivanje broja kluba zastupnika ne sa 32 na 28, jer je to grijeh onda ovih koji su isključili vas 4,
Ali ako sljedeći potezi budu smanjivanje broja zastupnika sa 28 na 12, recimo, onda je to 4 puta teži grijeh nego ovi koji su napravili da su smanjili za 4. Prema tome, meni bi bilo vrlo teško zamislio da primjerice bivši predsjednik glavnog odbora odbije provesti odluku glavnog odbora. Da nekoliko bivših ili sadašnjih članova glavnog odbora odbiju provesti tu odluku. Ja sam spreman, dakle, ako je odluka glavnog odbora bude takva da oni ostanu zastupnici u Hrvatskom saboru, ja ću tu odluku provesti kao zastupnik u Hrvatskom saboru. Ako ne ostanu članovi našeg kluba, ja ću u sklopu oporbene suradnje ili nekada drugarske, a možda i dalje drugarske suradnje, tražiti od njih potpise za inicijative SDP-a ako je podržavaju. Prema tome, to je sad jedna onako potpuno besmislena situacija koja može ovoga dovesti do toga da mi zbog, neki će reći zbog mjesta predsjednika odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost se raspadnemo. To su neki, čuo sam, to je također besmisleno. Da. Čak i ako gospodin Vukas ne bude predsjednik tog odbora, o tome odlučuje klub u kojem vidimo grupacija koja želi da gospodin Vukas bude predsjednik, član odbora, može donijeti odluku i izabrati bilo koga drugoga. Prema tome, ovo je potpuno došlo u jedno besmisleno i iracionalno stanje koje je meni potpuno sada već neshvatljivo. I sada ja razmišljam što sada napraviti i kako ljude ovoga reći da ne streljaju više ko guske u maglu. Dakle, mi jesmo u određenoj sumaglici, ali nastavak ove priče i tvrdoglavo odbijanje provođenja odluka ne predsjedništva, nego i glavnog odbora stranke, bilo bi po mom mišljenju potpuno jasno da se dio ljudi koji tako razmišlja više ne osjeća dijelom te organizacije, a svi se kunu da im je dobrobit te organizacije na prvom mjestu. Da. Koliko je realno zapravo da, evo, ovo što je jučer rekao Davorko Vidović, da nakon što je bomba bačena u kuću ubirate zajedno boju tapeta? Nakon što je bomba bačena u kuću i dalje treba kuću obnoviti. Jer bolje da je na kuću bačena jedna bomba nego 4 bombe. Dobro. Dakle, vi ste na tragu. O tome, je li na kuću bačena bomba ili petarda ili neko lakše pirotehničko sredstvo, svak može imati svoje mišljenje. Oni koji donose odluku na tome su u ovome trenutku članovi glavnog odbora. Oni, ako ne potvrde stav predsjedništva stranke da 4 zastupnika ne mogu biti članovi ovoga kluba, onda vrlo jasno iskazuju nepovjerenje predsjedniku stranke i onda nas čekaju unutarstranački izbori. Ali ako potvrde stav predsjedništva stranke, onda i dalje klub SDP-a je respektabilan. Ima još 4 zastupnika koji žele biti dio tog kluba i njihova želja očito ne bi trebala prestati nakon toga. I dalje su odnosi u klubu kao i do sad. I ja doista ne razumijem zbog čega bi se mi konačno raspali. To mi doista u ovom trenutku, pokušavajući gledati sve racionalno, koji je meritum, ja nisam vidio neke ogromne političke razlike. Jeste ih vi vidjeli, ne znam. Što su to članovi kluba koji su potpisali zahtjev da ostanu da ostanu zastupnici u klubu i ovi koji nisu drugačije zastupali politike SDP-a u Hrvatskom saboru do sad? Ja to vidio nisam. U radu kluba zastupnika u zadnjih godinu dana također smo radili više manje, dakle, ljudi koji su se javljali za pojedine točke dnevnog reda, iznosili su korektne stavove, nije bilo ni velike svađe oko toga ko će pričati. Bilo je čak više nego u prošlom sazivu entuzijazma oko iznošenja stajališta klubova u slobodnom govoru. Prema tome, došli smo do situacije da ja pokušavam sam sebi ovoga objasniti zbog čega. I sad će mi neko reći pokušam objasniti zbog čega je netko isključen. Ali i dalje, smanjiti klub za 4 je manji grijeh nego smanjiti za 16. Da. Kolika je odgovornost na zapravo Peđi Grbinu i kolika je izvjesna ova stvar da ukoliko se ukaže nepovjerenje predsjedništvu, onda odgovara i sam predsjednik? Dakle, jedan od scenarija koje ste naveli kao primjer. Ne, ja sam naveo scenarij da ako ovaj stav predsjedništva o tome ne da bude potvrđen. Ne bude potvrđen, da predsjedništvo onda nema niti potporu glavnog odbora, niti kluba zastupnika. Dobro. I onda je vrlo, vrlo jasno. Koliko je to izgledan scenarij? Ja neću prebrojavati odnose u glavnom odboru u ovome trenutku. Do sada su sve odluke predsjedništva i prijedlozi predsjedništva glavnog odbora, predsjedništva dobivale potporu na glavnom odboru.
ali to nema neograničeni rok trajanja. Ova odluka možda dobije više, a možda i manje glasova nego neke druge. Ali to je tijelo na kojem se rješavaju odnosi u stranci. To je i predsjednik Bernardić kad je bio tamo je riješio pitanje suspenzije 4 člana kluba zastupnika i 4 člana predsjedništva. I mi nakon toga smo radili do kraja, do izbora, bez 4 člana predsjedništva koji su izabrani na konvenciji. Dakle, to je tijelo čija je odluka u ovome trenutku konačna. I mene doista bih volio da se sada svi lijepo odemo na vikend i zaključimo da kad se vratimo da postoji tijelo koje će presuditi u prijeporu između predsjedništva i kluba zastupnika, da ćemo tu odluku poštivati, a da o daljim odnosima sa 4 druga zastupnika ćemo se odlučiti kada se stvari manje, kada stvari splasnu i kada budu neko bolje vrijeme. Jer ponavljam, dakle, i 4 kolege, i ako dođe sada do velikog raskola, nisam siguran da ćemo ima gdje ostati, a vide gdje se vratiti. Da, naravno da se stvari ne mogu sakriti, staviti po tepih, ali je li se stvar mogla riješiti unutar stranke da ne izađe toliko javno van? I jasno vam je da politički protivnici likuju. Pa dobro, nije ni da smo mi baš tužni kad oni imaju problema. U ovome trenutku, dakle, ova priča o odnosima kluba i predsjedništva traje od 2016. godine. Samo što su bile malo zamijenjene uloge. Ali računam, ako je onda se nije išlo, ako se onda nismo raspali, nećemo valjda ni sada. Dakle, ali to je jedan drugi problem. Dakle, problem je u načinu naših internih pravila o tome kako se sastavlja klub zastupnika, ili da budem precizniji, kako se sastavljaju liste za Hrvatski sabor, jer pred svake izbore dolazimo do određene moralne ucjene članova glavnog odbora, ili ćete prihvatiti listu koju je predložio predsjednik ili nećemo izaći na izbore, pa onda će stranka neće izaći na izbore i naravno koliko god lista loša bila, prihvati je glavni odbor, a predloži je predsjednik. Nakon toga se dogode unutarstranački izbor gdje se promijeni struktura, a u klubu zastupnika ostane struktura koju je predložilo bivše vodstvo. Ja nisam pobornik onih koji smatraju da treba biti lojalna do sljepila onima koji su te stavili na listu, jer time u stvari priznaješ da ti ne vrijediš, nego da su samo oni koji su stavili na listu bitni. To je meni potpuno neprihvatljivo. Dakle, ja sam član stranke koji provodi odluke tijela stranke ako je s njima zadovoljan i ako s njima nije zadovoljan. Dakle, sa nekim odlukama tijela stranke koje sam morao provoditi sam bio zadovoljan, sa nekim odlukama nisam. Ali dok su one donesene u nekoj normalnoj proceduri sa nekim normalnim brojem glasova, ja mogu odrediti da budem frontman koji nešto brani, mogu biti u zapečku i pustiti nekog drugog ako se ja baš... Dakle, teško mi je braniti odluku s kojom se ne slažem jer se to vidi, to sam ponekad morao raditi, ali ako ima netko drugi da brani odluku s kojom se ja ne slažem, ja ću mu to rado prepustiti, nema nikakvih problema. Međutim, ovdje sada nismo došli u pitanje da li se mi slažemo s odlukom ili ne, nego dolazimo u pitanje doista oko toga hoće li Socijaldemokratska partija nastaviti funkcionirati kao ozbiljna i velika stranka ili ćemo se svesti na dva relativno velika, ali u konačnici potpuno nebitna saborska kluba. Da, to je ono što sam vam rekla da likuje oporba. Likuje vlast i oporba, svi likuju. Tako je, da. Jer malo čas je bio zastupnik Vrkljan koji je nezavisni, kaže ono evo nije dobro da se to čak je rekao događa u SDP-u, to nije dobro, činjenica je kažu neki analitičari za demokraciju uopće. Valja će onda biti bivšim i sadašnjim članovima SDP-a više stalo do SDP-a. Nadam se da je i sadašnjim i bivšim i netom izbačenim ili isključenim ili kako god nereevidentiranim članovima SDP-a ipak više stalo do SDP-a nego članovima HDZ-a, Domovinskog pokreta i ostalih. I da će se pronaći mogućnost da se, ako već ne možemo ostati na 32, da barem ostanemo na 28, pa onda u budućnosti možda se i povećamo na 32. To je čak statutarno moguće i u ovome sazivu. Ali to je sad stvar oko koje će morati prelomiti oni koji a. vode stranku i b. koji organiziraju skupinu unutar kluba, ako takvih postoje, ili su se doista zastupnici samoinicijativno javili i bez da ih je neko organizirao. Dobro, kad predviđate da će se sve to skupa rasplesti, za kad je što najavljeno, s obzirom da... Ja predviđam da će se to rasplesti na sjednici glavnog odbora, koja ako neće biti sljedeću subotu, može biti onu drugu. Ali to je onda rasplet. Dalje, nakon toga više ove priče nema. Da.
a pitanje ima li nas u ovom obliku, ali to je, mislim, to svakome na savjest. Ja nisam član ni predsjedništva, ni glavnog odbora, a oni koji su tražili povjerenje stranke da to budu i da donose takve odluke, ja im želim da donose odluke u skladu sa svojom savješću i za dobrobit stranke. Da. Evo, s tim ćemo završiti ovom vašom porukom, spuštanjem lopte na zemlju koju ste također najavili. Ovo je lopta ispod zemlje, dakle, ovo je lopta onako potpuno ispod zemlje. Da. I bez nekih, dakle, imao sam prije sat i nešto izjavu sa sličnim sadržajem koja je bila malo više emocije izražena, ali sad sam se valjda skulirao. Jer doista to je ono što mi je ležalo na, kako se kaže, na srcu zadnje, ne zadnja tri tjedna, nego zadnje tri godine, jer sam se u sličnoj, ako ne istoj situaciji, nalazio prije tri godine. Pa ako nekome treba savjet kako da postupi, moj broj ima. Hvala vam puno što ste došli. Hvala vama.